Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici, dobrodošli u novo izdanje Zlatne doline. Privatni posjednici šuma da bi bili uspješniji trebali bi se udruživati. Zaključak je to izlaganja o problematici i potencijalima privatnih šuma u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Uoči proljetne sjetve, ratari na stručnim predavanjima educiraju se, ali i dalje s upitnikom iznad glave kako zatvoriti financijsku konstrukciju nadolazeće kao i svih do sada sjetvi. Ovo su neke od naših tema. Ostanite s nama. Na području Vukovarsko-srijemske županije je 1120 hektara šumskih površina u privatnom vlasništvu. Problem isti kao i s obradivim površinama. Usitnjenost i rascjepkanost. Šumske površine u privatnom vlasništvu evidentirane su na 4400 parcela. Neke se vode kao šumske površine, a to pak nisu. Uz sve to, vlasnička struktura također predstavlja problem. O problematici i potencijalima privatnih šuma u Vukovarsko-srijemskoj županiji razgovaralo se i na radnom sastanku, na kojemu se uz problematiku govorilo o šumama kao prostoru za uzgoj domaćih životinja te organizacijskim modelima pogodnim za poslovanje privatnih šumoposjednika. Problemi, ali i donošenje mogućih rješenja okupili su na jednom mjestu struku i šumoposjednike. I mene i njih muči ta nesretna istina da Hrvatskoj nedostaju hektari. Dakle, taj milijun hektara stvarno nedostaje, tu je negdje oko naselja potpuno funkcije. Navraga ga još u netočnim evidencijama, kroz dva oblika, dakle katastar i gruntovnicu, stanje na terenu je trećeg načina. Mi jednostavno ne gospodarimo privatnim šumama u našoj županiji. Na kraju ne postoje čak ni programi koji to propisuju, pa i ako su ljudi u prijestupu, ni ne znaju da su prijestupu, jer niko nije to propisao što i kako. Dakle, pred nama je ozbiljna zadaća kako te ljude ohrabriti, kako ih organizirati, kako ih ponukati i privoliti da kandidiraju na mjeru ruralnog razvoja i kako da šume pridonose više u gospodarskom smislu. Dakle, evo, današnja tema su privatni šumoposjednici i privatne šume na području naše županije. Tu je negdje oko 1120, dakle, ovo po evidenciji koju je županija, odnosno upravni odjel, uspio napraviti. Hektara, tako je, šumskih površina, koje su praktično na nekih 4400 parcela, što pokazuje da su i šume kao i poljoprivredno zemljište, čak možda i puno više, usitnjene. I tu leži jedan od problema. Ako se sagleda matematički, riječ je o prosječnoj parceli od 0,23 hektara, što je, kako se moglo čuti, vrlo blizu zakonskog minimuma, koji kaže da je šuma površina koja je obrasla šumskim drvećem, ali mora biti veća od 1000 četvornih metara. Dakle, vi imate tih 1000 i nešto hektara šumskog površine koji privatni šumoposjednici praktično ne mogu raspolagati onako kako oni žele, jer ih zakon o šumama obvezuje, dakle, na koji način mogu raspolagati tim zemljištem, a u principu, u pravilu, od njih imaju vrlo malo koristi. Dakle, što vi imate koristi od 500 kvadrata nečega što se zove šuma. K tome dio šuma neće nikada ni biti gospodarski vrijedne šume, jer po sastojini ili po poziciji ili po veličini to jednostavno ne mogu biti. Ali mogu biti, ponovit ću reći, okolišno vrijedne za neke druge aktivnosti koje se mogu kod nje ili krajnje ili u njoj događati, ili na kraju kraja najbolje ložu šumu pretvoriti u oranicu ili u pašnjak, onda ćete imati poticaj barem po tome i moćete uzgajati ili proizvoditi. To znači da nam zemljišne knjige i katastar, ARKOD, moraju biti usklađeni, što sada nisu. Iako kod nas je situacija relativno dobra kad pogledamo na ostatak Republike Hrvatske, ali tu još uvijek postoji problem. Dakle, mi imamo na tim parcelama, imate situaciju da, ne znam, parcela koja je površine 800 kvadrata ima 15 suvlasnika, netko posjeduje 40 dio od 600 kvadrata, dakle imam 120 kvadrata šume. Ali, dakle, osoba koja upravlja tom šumom ne može raspolagati s tom parcelom bez suglasnosti svih suvlasnika. A kako to izgleda na terenu, primjer koji je iznesen najbolje potkrepljuje. Netko je suvlasnik 10 od 2500 dijelova i taj neko se vodi kao Pero Perić, mjesto prebivališta Argentina. Dakle, do tog čovjeka niti možete doći, niti znate ko je doista. Znači, tu mislim da se mora napraviti model kojim će se situacija urediti. Mi imamo primjera iz Europske unije i iz nekih drugih zemalja gdje je praktično recimo onemogućeno cijepanje parcela poljoprivrednih, pa
pa i šumskih. Znači u tom nekakvom smjeru trebamo ići da se te šume, kažem pod broj jedan, omogućiti ljudima koji imaju zemljište koje doista nije šuma po svojoj kvaliteti, koje ne može biti ekonomski isplativo, da to jednostavno promijene i da s tom zemljom raspolažu kako žele, a tamo gdje ima potencijala, dakle, treba im pružiti priliku da to stave u funkciju. I primjerice o čemu se također razgovaralo, šume budu prostor za uzgoj domaćih životinja. Mi imamo jednu dugu tradiciju, pogotovo ovdje u ovim našim krajevima, gdje su se nekad svinje, ali i ostale vrste domaćih životinja, pa goveda, podolska i čak i ovce puštale u šumu, negdje čak i držale u šumi. Međutim, prije nekih 20 godina ta praksa je napuštena, zakonske regulative su istjerale, možemo tako reći pod navodnicima, našu svinju, našu fajfericu iz te šume. To je možda malo i nelogično, budući da u zemljama Europske unije koje imaju sličnu takvu svinju, to je ponovo dozvoljeno. Znači, nema nikakvog razloga da se i kod nas ne uredi. S obzirom na to da smo sada članica velike europske obitelji, nema razloga da se ta zakonska regulativa ne promijeni, odnosno ne uskladi sa zakonima Europske unije. Sama zabrana je nastupila još kad mi nismo bili ni čak ni u pristupnim pregovorima. Argumenti za jedan takav, po meni, prilično jedan nelogičan potez bili su da je to širenje bolesti, da je uništavanje šume, međutim i 150 godina imamo životinje u šumi, svinje, nikada nismo ni jednu šumu vidjeli da je bila uništavanja. Od tih životinja, čak naprotiv. Recimo, praksa dobra Europske unije ukazuje da one šume od kojih su istjerane životinje, da se počele propadati, da su ljudi baš zbog toga krenuli u vraćanje šuma kako bi obnovili tu i proizvodnju, ali i samu šumsku masu. Ovdje kod nas je situacija da imamo dosta tih privatnih šuma, koje same po sebi što se tiče šumsko-gospodarske osnove nemaju neku veliku vrijednost u proizvodnji drveta. Imaju određenu, ali ne veliku. I mi bi tu te male površine mogli obogatiti, znači da na istoj površini povećamo nekakvu proizvodnu vrijednost koja neće biti samo u pogledu kubika drveta, već u količini nekakvog proizvoda od domaćih životinja. Pa bio to meso od crnoslavonske svinje ili med od nekih pčela ili od goveda, znači podolca koji je nekad također tradicionalno držan u takvim uvjetima. Prema struci, time ćemo povećati proizvodnju, budući da su nam, kako kaže profesor Margeta, životinje zbog urbanizacije istjerane iz određenih površina i u selima. Urbanizacija i intenzifikacija poljoprivredne proizvodnje dovela je do toga da mi imamo sve manje mjesta i prostora na kojem bi držali takve životinje. Evo, upravo je to intencija i ovog skupa i ovog mog predavanja, da ukažemo da doista postoje velike mogućnosti koje ne bi imale samo značaj za razvoj stočarstva, već za razvoj cjelokupnog prostora. Primjer Španjolske je svakako dobar pokazatelj kako bi se sve trebalo urediti kada je riječ o držanju svinja u šumama. Riječ je o najprogresivnijoj zemlji što se tiče tradicionalnog ekstenzivnog svinjogojstva. Ali oni imaju 4 vrste hrasta koji počinju bacati žir, da kažemo, od 8. pa maltene do 1. mjeseca. Znači, kod njih je 6 mjeseci je moguće da svinja pasne. Dok od nas je recimo 2 mjeseca, ajde recimo 8. 9. 10. mjesec, tu je negdje. Ali tako su ljudi nekad i radili. Znači, u šume se išlo, žir je bogata hrana, energetski jeftina, odnosno besplatna. Nakon što su se nažirovale, zatvorale se u torove, malo utovile i klale. Znači, niko ovdje ne traži da se svinja cijele godine drži u šumi. Već samo ono razdoblje, recimo kad je žir, kad ima toga, da ona ode tamo i da se iskoristi ta jeftina hrana. U Španjolskoj je uzgoj svinja baziran na način kako se u Hrvatskoj odavno govori da bi se trebalo raditi. Znači, ne proizvodnja tovljenika, ne proizvodnja prasadi, nego proizvodnja tradicionalnih proizvoda koji imaju dodanu vrijednost baš zbog toga što se drže u šumama i na otvorima. Ono na što u cijeloj ovoj priči svakako treba staviti naglasak jest i organizacijski model pogodan za poslovanje privatnih šumoposjednika. Zajednički nastup na tržištu za zajedničko gospodarenje da postanu jači ti šumoposjednici nema osim udruživanja udruge. Unazad 10 godina, kad se malo otvorila ta problematika privatnih šuma, počele su se osnivati udruge šumoposjednika. Danas ih na području Hrvatske ima gotovo 50, od toga je 36 njih udruženo u savez privatnih šumovlasnika Hrvatske i nadam se da će tako i ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji niknuti jedna udruga
imamo pozitivnih primjera oko njihovih akcija, najviše što se tiče šumske infrastrukture. Nadam se da će i ovdje niknuti jedna udruga koja će onda moći promicati interese svojih članova, malih šumoposjednika. Mali šumoposjednik u Europi smatra se onaj koji posjeduje šumski predio ispod 50 hektara, tako da i na razini Europe postoji Konfederacija evropskih privatnih šumoposjednika. I na svjetskoj razini također postoji organizacija čiji je član i Hrvatski savez udruga privatnih šumoposjednika. Zajedno smo jači, možemo više, možemo bolje. Program ruralnog razvoja Republike Hrvatske, znači politika ruralnog razvoja Europe, ide u tom smjeru da se i financiraju projekti udruga i udruge kao takve mogu aplicirati na sve programe što se tiču šumarstva, mogu aplicirati za sredstva i tako da je to evo, šansa. U svakom slučaju. Ako je nešto ponuđeno i prilika je, treba je i uzeti, jer ruku na srce, malo je danas prilika u životu. No da bi se do toga došlo, potrebno je sjesti za stol i ono što se na terenu pokazalo kao problem, riješiti. Možda i ova rasprava koja se vodila zapravo najbolja potvrda da Hrvatska ima sve potencijale da bude bogata zemlja, zemlja bogatih ljudi. Samo da se još to i ostvari, odnosno da primijenimo sve ono što rade i drugi, a ne da spriječavamo. U sve to očito je da se trebamo naučiti slušati sve što se pojavljuje kao problem na terenu i k tome uvažavati znanost, odnosno struku, a kao što se u narodu običa reći, iz butige izbaciti politiku. Konsens Hybrid iz V grupe 500. Zbog sve većih potreba i iskorištavanja energije iz obnovljivih izvora, u posljednjih nekoliko godina kontinuirano se povećava potreba za hibridima kukuruza koji mogu osigurati zadane parametre prinosa i kvalitete silaže. Obzirom da je poznato kako KVS-ova selekcija prednjači i vrlo uspješno objedinjuje vrhunska silažna svojstva s visokim kapacitetom proizvodnje traženih parametara, u 2015. godini smo predstavili naš najnoviji materijal koji ispunjava sve tražene kriterije i standarde. Konsens nameće novi standard u silažnom segmentu na čitavom području Republike Hrvatske, no isto tako i za berbu u klipu te proizvodnju zrna u najistočnijim dijelima Republike Hrvatske, što ga svrstava u skupinu višenamjenskih hibrida s vrhunskim odlikama za svaki segment i oblik proizvodnje. Svrstava se u najkasniji segment dozrijevanja V grupe 500 i time nameće kao novi standard onim proizvođačima kojima je V grupa 600 prekasna za proizvodnju i koji imaju potrebu sijati nešto raniji segment, a da pri tome osiguraju vrhunski prinos i kvalitetu svježe zelene mase. Zbog odlika vrhunskih hranidbenih parametara i kvalitete zrna u kombinaciji s navedenim karakteristikama biljke, nameće se kao odličan izbor farmerima koji se bave stočarskom proizvodnjom za spremanje silaže vrhunskih odlika i kvalitete. Krasi ga vrlo visoka i robusna stabljika, vrlo bogata lisnom masom i velikim klipom. Izuzetno izraženi Stegrin efekt kod ovog hibrida, odnosno vrlo dugo zadržavanje zelene mase kojemu osigurava produženu fotosintezu i efikasniju asimilaciju hranjivih tvari, osiguravaju mu sve potrebite predispozicije za ostvarenje najviših ciljeva u proizvodnji visokokvalitetne silaže. Svila je visokotolerantna na visoke temperature u oplodnji i sušu, što mu osigurava vrhunsku oplodnju i formiranje svakog pojedinog zrna na klipu, a što se kasnije manifestira razvojem vrlo impresivnog klipa. Formira vrlo veliki klip sa 20 do 22 reda zrna, u potpunosti završen i ispunjen do vrha. Zrno je u tipu zubana, intenzivno žute boje, vrlo dubokog profila.
Konsens pokazuje izuzetno dobru prilagodljivost različitim tipovima tala i stresnim uvjetima proizvodnje. Zbog činjenice kako Konsens ima sposobnost formirati doista vrlo veliki i robustan klip, preporučam ga svim onim proizvođačima koji kukuruz siju za berbu u klipu u nešto rjeđim sklopovima. Vrlo visoka tolerantnost na napad štetnika, te također na razvoj bolesti na kukuruzu, osiguravaju dodatnu stabilnost u proizvodnji. U proizvodnji za spremanje silaže preporučam osigurati sklop od 75.000 biljaka po hektaru u košnji. U proizvodnji za zrno potrebno je imati sklop u žetvi oko 65.000 biljaka po hektaru, dok je za berbu u klipu dovoljno osigurati 60.000 biljaka po hektaru. Ovo je vrijeme kada ratari još odmaraju. Kažu da su ozimi usjevi u dobroj kondiciji, predstoji im proljetna sjetva, te su sve snage usmjerili ka tom velikom poslu. U njive će sa sijačicama polovicom ožujka. Tada će većina ratara krenuti u sjetvu šećerne repe. I dok strojevi miruju, ratari odmaraju, a u tijeku su i stručna predavanja. Na napretkovim stručnim predavanjima poljoprivrednici Županjske Posavine s kojima zadruga kooperira česti su gosti. Na sva četiri predavanja odziv je uvijek jednako odličan. Miruje slavonska ravan, rekli bi pjesnici. Sve još spava dubokim zimskim snom. No ne zadugo, jer buđenjem prirode kreće jedan od opsežnijih poslova u godini, proljetna sjetva. Ovo je Dražen Golubović, poljoprivrednik iz Đurića. Obrađuje 50 hektara zemlje. Uputio se na stručna predavanja u Županju. Dugogodišnji je kooperant poljoprivredne zadruge Napredak. Educiramo se svaki put i evo koliko uspijem doći, dođem da čujem nešto novo i da pratim tehnologije nove. Jel? S istim razlogom i s istim ciljem na stručna predavanja u organizaciji Napretka uputio se i ovaj babogradski ratar. Pa nekakve informacije o novim vrstama sjemena, načinu gnojidbe, načinu zaštite od bolesti, zaštite od štetnika, hvala Bogu optimalni rokovi sjetve i nekakva vlažnost kod žetve. Rijetko je vidjeti ovako opuštene poljoprivrednike. Zimsko razdoblje je valjda jedino u godini kada si mogu dozvoliti tek malo odmora i koriste ga da se na ovakav način educiraju. No neće dugo, jer sjetva kuca na vratima. Pa sijaću negdje oko 25 hektara soje i 5-6 hektara kukuruza. Mm-hmm. Tako sijem svake godine. 20 hektara pšenice sam i sanas posio, tako da 20-25 hektara soje sijem svake godine. Soja zato što je jesenas posijana uljana repica i pšenica. Mm-hmm. Zašto polječen. Soja? Soja zato što moram zamijeniti kulturu, jer je prošle godine bila zob. Mm-hmm. I onda mora ići radi plodoreda. Plodoreda, da. Mm-hmm. Sve je pripremljeno? Je, osim sjetve. Treba napraviti pripremu osnovnu za sijanje i sjetvu. Na 50 hektara koliko radite, osim evo soje, koje su još kulture? 20 uljana repica, 10 pšenica i bit će 20 soja. Kada treba sve posložiti i posao na vrijeme obaviti, uvijek se može čuti ista priča pod naslovom
Problem je novac. U sve to nema poljoprivrednika koji ne razmišlja i o tome hoće li biti lijepo vrijeme kada krene sjetva, hoće li se na vrijeme sve obaviti. Pa najveći problem je u novcu, normalno, kao i svake godine, ali evo, mi se trudimo odraditi to maksimalno koliko se može uz ovo što imamo, jel? Koliko se sredstava može opskrbiti, toliko se pokrivamo i tako. Novac je potrebno ostaviti za obrtna sredstva. Ako imaš dostatno za obrtna sredstva, ako ne moraš kupovati repromaterijale po visokim cijenama, ako ne moraš platiti kamate, onda ima računica u proizvodnji. Ako imaš svoju mehanizaciju, uključujući traktore, kombajne, sijačice i sve ostalo potrebno za proizvodnju. Je li Agrobanka rješenje? Pa u neku ruku je. U neku ruku je, jer znate svi šta su ove banke i štedno-kreditne zadruge, kako to ide, da nam svi gule kožu s leđa, di god se obratimo, svi će nam dati, ali kasnije to prisjedne sve, ali tako je. Znati gospodariti nije lako, ali ako je sve organizirano tako da se točno zna čega i koliko treba, da se proizvedeno na vrijeme plati i da se ne zadužuje bez potrebe i ne kupuje nepotrebno, sve bi bilo drugačije. Ruku na srce, uz politiku koja je u agraru doživjela razne turbulencije i poljoprivrednici su ponekad možda olako kretali u neke nove, pa možda i nepotrebne investicije. Neki ratari kažu da su oni u prednosti u odnosu na ostale grane u poljodjelstvu, jer oni, ako ništa drugo, mogu kalkulirati s kulturama i sijati one koje im se učine isplativijim. Primjerice, blagi je porast prema uljaricama. Cijena je nekakve 2,5 kune, to je onako prihvatljivo, a ulog nije veliki kao na kukuruzu, šećernoj repi. To je razlog zašto uljarice. A prinos je nekakav zadovoljavajući. Čujte, mi, bar ja, ne mogu mijenjati proizvodnju, ne znam sad, prelaziti na povrtne kulture ili šta ja znam, jer evo, bavim se ovim već godinama i nisam ni... Imam površine koliko imam da mogu doći do više zemlje, onda bi razmišljao o nekim drugim kulturama i možda čak i voćarstvu, otkud znam. Čujte, mi živimo. Živimo i do sad smo živjeli i živit ćemo i dalje. Teško je, a evo, preživljava se. Da je bolje, bilo bi puno lakše i svima, jel? Znaju to i ovdje u poljoprivrednoj zadruzi Napredak u Županji, gdje je, sve kažu, spremno za proljetnu sjetvu. Obavljena će biti prema već uobičajenoj strukturi. Što se tiče struktura poljoprivrednih površina i zasijenosti, mislim da se tu tradicionalno ništa značajno ne mijenja. Recimo, u 12.000 hektara u organizaciji zadruge negdje otprilike bude 3 do 3.500 hektara pšenice, soje bude negdje oko 5.000, kukuruza negdje oko 2.500, suncokreta, šećerne repe ove godine očekujemo negdje oko 350 hektara. Uglavnom, struktura je po prilici, nešto smo primijetili da manje ove godine ima pšenice zasijano, što očekujem da će biti, jer smo već primijetili povećanje ima na uljanoj repici, a mislim da će biti povećanje i na soji. Dakle, može se primijetiti blaga tendencija porasta sjetve za uljaricama i nešto je, mislim da je kod nas negdje oko 10% manje ove godine zasijano pšenicu od prošlu godinu. Pretpostavljam da je to osnovni razlog, malo su ljudi zatečeni bili sa novim načinom obračuna kvalitete pšenice, tako da to se odrazilo na cijenu, pa su odmah reagirali prema uljaricama. Ali mislim da uljarice imaju i trend blagoga porasta. Što se tiče repromaterijala, on se kontinuirano nabavlja i sjemena i mineralnog gnojiva i tako dalje. E onda već prvi tamo nekakvi ozbiljna razmišljanja o radu, a bit će šećerna repa tamo negdje oko 15. trećega, i onda već idu pripreme za ostale kulture. I dok se zbraja i priprema za proljetnu sjetvu, razgovara se i o zimim usjevima. Stanje je, unatoč ovim stalnim vremenskim oscilacijama, za sada zadovoljavajuće. Stanje pšenice dobro? Pa relativno. Ima li miševa? Pa za sad još ne. Nije se pojavilo nešto previše, ima nešto malo, ali nije strašno. Što se tiče sada, u ovom momentu je dobro. Evo, sad je pred nama nekako određeno malo i zahlađenje.
mi očekujemo da bi još, ako bude kakvih hladnoća, da bi trebalo biti i onda i snijega. Hoće li ga i biti? Ostaje vidjeti. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline. Poljoprivredne teme na programu su i sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala što ste i ovoga puta bili sama. Doviđenja.